Dobar dan, dragi učenici, i dobrodošli na još jedan sat glazbene kulture u 8. razredu. Današnja tema je tradicijska glazba drugih kontinenata. Za današnji sat pripremite pribor za pisanje, bilježnicu i kajdanku. Na današnjem satu vi ćete upoznati žičana tradicijska glazbala iz cijeloga svijeta, opisati zvuk i izgled glazbala, prepoznati sličnosti i razlike među glazbalima te obići krug oko planeta Zemlje s pomoću glazbene žice. Na današnjem satu glazbene kulture putovat ćemo planetom Zemljom na valovima glazbe. I to tragom žice. Upoznat ćemo različita tradicijska glazbala iz cijeloga svijeta. Pa krenimo na to putovanje. Na samom startu krećemo iz Hrvatske. I to hrvatskih tradicijskih žičanih glazbala. Vjerujem da mnoga znate, a vidjet ćemo sada možete li prepoznati i ova. Mandolina i tambura, u ovom slučaju bisernica ili prima. I jedno i drugo tradicijsko glazbalo nije podrijetlom iz Hrvatske. Mandolinu su iz drugih krajeva Europe na hrvatski jug donijeli pomorci, a tamburu su u 14. stoljeću osvajajući ovaj dio Europe donijeli Turci. I jedno i drugo glazbalo svira u manjim ili većim sastavima, što znači da su komorna i orkestralna glazbala. Ima ih većih i manjih, rade se od drveta, imaju žice, tambure najčešće 4, a mandolina 8 žica, 4 para. I ovisno o veličini, takve tonove i proizvode, pa će manji instrumenti proizvoditi visoke tonove, svjetle boje, a veći instrumenti dublje tonove, tamne boje. Za potrebe praćenja današnjeg sata možete izraditi ovakvu tablicu. U tablicu ćete pratiti i pisati naziv glazbala, zemlju podrijetla, izgled građu glazbala, kratko opišete, način dobivanja tona, trzanje i povlačenje gudala i sl. Opis zvuka, ako ste prepoznali neko glazbalo koje je slično tom glazbalu, želite li znati više o tom glazbalu i želite li naučiti svirati to glazbalo kada jednog dana dođete i uživo posjetite tu zemlju. Napravite ovakvu jednu tablicu u svojim bilježnicama. Iz Hrvatske krećemo na jug. I to na Madagaskar. Na Madagaskaru ćemo upoznati glazbalo neobičnog imena Fali. Fali u prijevodu znači sveti glazbeni instrument. U kraljevsko doba Fali je smjelo svirati samo plemstvo. No, to nije spriječilo i robove da razvijaju vlastiti talent i upoznaju se s glazbalom unatoč prijetnjama svojih gospodara. Iz straha su se pretvarali da ne znaju svirati, ali su nekad u sviranju bili vještiji čak i od svojih gospodara. Fali je izrađen od bambusova štapa, duljina mu je oko 1 metar i promjer oko 10 cm. Ima 20 žica koje su raspoređene oko glazbala. Može svirati kao solističko glazbalo ili u skupini. Proizvodi se u različitim veličinama. Upoznajmo fali. Žice nas vode dalje i to malo sjevernije do Indije.
U Indiji ćemo upoznati tradicijsko indijsko glazbalo sarangi. Sarangi se poput violine svira gudalom. Obično isklesan iz jednog komada drveta, a njegov izdubljeni trbuh prekriven je pergamentom. Ima tri ili četiri glavne žice i oko 11 sporednih žica. Zna biti bogato ukrašen. Iako je bilo izvorno narodno glazbalo, upotrebljava se i u klasičnoj glazbi. Poslušajmo sarangi. Iz Indije nećemo daleko. Samo kratko do Burme. U Burmi ćemo upoznati glazbalo pod nazivom Saung Gauk. To je vrsta harfe s dugim vratom isklesana od korijena drveta, s kojeg se proteže 13 svilenih žica. Vrh tijela zna biti prekriven životinjskom kožom i zna biti bogato ukrašen. Saung Gauk je nacionalno glazbalo Burme i postoji dokazi da se neprestano svira još od 8. stoljeća. Može biti komorno, ali i solističko glazbalo. Pogledajmo kako Saung Gauk izgleda i zvuči. Žicama Saung Gauka možemo putovati ravno do Kine. U Kini ćemo upoznati žičano tradicijsko glazbalo koje nalikuje na evropski cimbal. Svira se uz pomoć bambusovih štapića. Zove se Yang Qin. Može izvoditi melodije i harmonijsku pratnju, što znači da može biti solističko, komorno, ali i orkestralno glazbalo. Ovo glazbalo u Kinu je stiglo s Bliskog istoka još za vrijeme dinastije Ming u 17. stoljeću. U sljedećem primjeru pogledajmo na koje se sve načine može svirati na Yang Qin. We also can play use the bamboo side. Yes, and we also can do this. Yes, but with the unique technique, this is the unique technique of Yang Qin, because the other cultures Yang Qin hammer made of wood, they can do this. This is a very unique technique. The basic technique of Yang Qin is rolling. Like this, and we also can play one hand play melody, one hand play chords, like this. A sada ćemo lagano uz pomoć žica prijeći Tihi ocean i doći u Ande.
U Andama ćemo upoznati charango. Charango je vrlo neobično glazbalo i jedno od najpopularnijih andskih glazbala. Mala gitara s pet pari žica. S prednje strane podsjeća na malu gitaru, ali kada je okrenemo vidimo da je zaobljena. Nekada se radila od oklopa životinje armadila. Međutim, danas se ipak većinom, na svu sreću, izrađuje od drveta. Postoje razne priče o postanku charanga. Najpoznatije je da su Španjolci zabranili domorocima svirati glazbala svojih predaka. Pa je charango bio uspješan pokušaj pravljenja lutnje koja bi se mogla sakriti ispod odjeće. Charango je postao jedno od najpopularnijih glazbala u andskim regijama, Boliviji, Peru i sjevernoj Argentini. Poslušajmo charango. Sjevernije od Anda u Brazilu upoznajmo glazbalo, jedno od najprimitivnijih glazbala na svijetu, a to je berimbau. Nalazimo dokaze o njegovom postojanju još od oko 1500 godina prije Krista u srednjoj i južnoj Africi. Berimbau, kakav se danas koristi u Brazilu, donijeli su afrički robovi kao dio svog bogatog kulturnog naslijeđa. Postoje razne izvedbe, oblici i tehnike sviranja. Berimbau se sastoji od drvenog luka, visine 1 do 1,5 metar. Na tijelo se veže žica od biljnih vlakana ili životinskih crijeva ili vune. Na donjem dijelu berimbaua je pričvršćena obrađena tikva, koja služi kao rezonantna kutija. Ovisno o veličini tikve razlikujemo tri tipa berimbaua: gunga velika tikva, medija srednja i viola najmanji berimbau. Uz berimbau se koristi i mala šuškalica, te novčić, kamen ili nekakav drugi tvrđi predmet. Upoznajmo berimbau. Olha seu menino, já dizia o ditado: água mole em pedra dura, colega velho, tanto bate até que A sada ćemo uz pomoć žica preplivati i drugi Atlantski ocean i stići u Wales. U Walesu ćemo upoznati glazbalo neobičnog imena Crwth. Crwth je jedno od najstarijih tradicionalnih velških glazbala, gudačko glazbalo nalik na liru. Postoje arheološki dokazi koji ukazuju na to da su se slična glazbala koristila još prije 5000 godina
u drevnoj Mezopotamiji i Egiptu. Raspon nota ovog glazbala je ograničen, ima samo jednu oktavu, a sve se žice sviraju u isto vrijeme. Upoznajmo krup. U Finsku ćemo upoznati tradicijsko glazbalo pod nazivom kantele. Kantele je glazbalo iz obitelji citra i nacionalno je glazbalo Finske. Citre imaju tijelo koje rezonira s promjenjivim brojem žica, kojih može biti od 5 do 36. Najmanje kantele mogu se držati u krilu svirača. U finskoj narodnoj poeziji može se čuti kako su prve kantele bile napravljene od kosti u čeljusti ribe i kose mladih djevojaka. Kada su ih svirali, zvuk je bio tako lijep da su sva živa bića počela plakati. Suze su im se otkotrljale u ocean, a kada su dotaknule more, pretvorile su se u prekrasne plave bisere. Kao i većina tradicijskih glazbala, i ovo glazbalo ne poznaje granice, pa tako kantele sviraju i u drugim državama Europskog sjevera. Lee,
pick me up when it's all over. When I'm wiser and I'm older. Nadam se da ste uspjeli ispuniti ovu tablicu i da ste odabrali barem jedno glazbalo koje želite naučiti svirati i posjetiti tu zemlju. Pretpostavljam, kako ste primijetili, da glazbala ne poznaju čvrste granice, te neko glazbalo može biti tradicijsko glazbalo u više zemalja. Vjerujem da ste uživali na ovom glazbenom putovanju. Ali ako želite nastaviti putovanje sami, možete to učiniti na web stranici The Global Jukebox, gdje možete upoznati razne kulture svijeta, uključujući i svoju, slušajući razne tradicijske izvođače. Poveznice za ovu stranicu, ali i ostale stranice i video primjere koje su se pokazivali na ovom satu, možete pronaći u potpisu ovog videa. Bilo je to sve na današnjem satu. Hvala vam na pažnji i doviđenja.